Evo, s obzirom da vidim dosta uh, lica po prvi put večeras, u uh, uvodu ću samo reći dvije, tri rečenice o Domu molitve Slavonski brod. Uh, mi smo organizacija uh, vjerska koja želi uspostaviti na jednom mjestu uh, molitvu koja će se odvijati bez prestanka, uh, gdje ćemo slaviti Božje lice i moliti za potrebe našeg grada, domovine, crkve i za sve ostalo na što nas duh potiče. Mi tamo želimo učiti moliti, ali želimo moliti strastveno. Želimo da to bude naš stil života, ono što mi živimo i ono što mi jesmo. I to je mjesto na koje mi izgrađujemo intiman odnos s Bogom, iz kojeg proizlazi sva naša evangelizacija, susreti poput ovog, pojedinačni razgovori na koje vi dolazite u Dom molitve, naša slavljenička glazba, naše pjesme i sve ostalo. I evo nekako to što mi radimo u Domu molitve se povezuje i sa večerašnjom temom, a to je prva i najveća zapovjed koja je ljubiti Boga. Mi smo zapravo stvoreni da ljubimo Boga svim srcem, svom dušom, svim umom i svom snagom svojom. I to je zapravo jedino što Bog želi od nas. I to je možda jedna od stvari koje smo prvo naučili kad smo, ne znam, krenuli na vjeronauku, kada smo krenuli u crgu. To je možda nešto što doslovno svi znamo, da je to prva i najveća zapovjed ljubiti Boga svim srcem, svom dušom, svim umom i svom snagom svojom. I možda problem kod tako najvažnijih stvari je što to znamo i to jednostavno ostane negdje pohranjeno u našoj glavi to znamo i nikad se ne spusti iz glave u naše srce i tako je bar izgledala moja priča trebalo je dugi niz godina da se to iz glave spusti u srce i da vas večeras pitam zašto ste došli večeras ovdje vjerujem da bi bilo raznih odgovora neki su došli zato što su sigurno u nekakvoj potrebi, prolaze teške životne situacije ili je neko od njihove obitelji u potrebi, došli su moliti za nekog. A, a evo, vjerujem mi da ima onih koji ste došli isključivo zbog Boga, da ga želite bolje upoznat i da želite biti s njim. A, znači, Bog nas je stvorio iz ljubavi i za ljubav, da mi ljubimo njega. I on zapravo uživa u nama i želi da mi isto tako uživamo u njemu. I to je zapravo prejednostavno da bi bilo istinito za svijet koji je u 21. stoljeću gdje smo pretrpani sa svime svačime i gdje smo navikli sve iskomplicirati. Znači to je, to je toliko jednostavno da nas je Bog stvorio iz ljubavi za ljubav i on uživa u nama i želi da mi uživamo u njemu. I to je ono što Isus kaže da je prvo najveće. Znači to je ono što je najvažnije u našim životima. Ako želimo da naš život bude velik pred Bogom, to je ono što mi zapravo trebamo raditi. I na primjer, čisto jedna zanimljiva informacija, Izraelci su u to vrijeme imali oko 720 zakona i oko 350 zabrani. I znači to je bilo nešto što kada su ga farizeji i ostali pitali što je prvo, i što je najveće, znači Isus odgovara da je to uh, ljubav prema njemu. I Isus je rekao da je to tad najvažnije, to je danas najvažnije i to će zauvijek biti najvažnija zapovjed od svih drugih. I zamislite sad, provesti cijeli svoj život, da znate to, ali da to ne živite. I da dođete pred Boga, možda danas, možda za 50, možda za 100 godina, nebitno, i dođete pred Boga i vi ste ga propustili ljubit. Propustili ste uživat u njemu. Znači ono što je najljepši, najslađe od svega, to ste propustili. I ono što vam ja mogu iz svog uh, života reći da je moguće uh, i ići u crkvu cijeli život, čak i biti obraćen, a potpuno fulat ovu prvu zapojdu. Imat potpuno krive motive, i za molitvu i za dolazak na susrete i za odlazak na svetu misu za sve možemo imati krive motive zapravo cijeli život možemo biti pokraj boga a nešto tražiti od njega a nikad ga zapravo ne upoznati i na primjer mislim da mnogi ljudi kada dožive osoban susret s bogom pomisle ok to je to ja sam sad shvatio bog je živ I to je onako uh, vjerujem da svi koji ste ovdje doživjeli taj osjećaj znate da je fenomenalan da je predivan i da ono oči vam se otvore kao kako to do sad nisam shvatio, kako to drugi ne vide, vau. Wow. I zapravo misle mnogi kada dožive to, ok, to je to, maknut ću grijeh iz svog života i to je način na koji ću ja uh, živjeti s Bogom. Međutim, uh, ja bih rekla da je obraćenje tek početak nečeg, uh, jedne avanture s Bogom i jedne priče koja je zapravo predivna. I kada krenete u taj osoban odnos s Bogom, jedan intiman odnos s bogom tek tada krećete otkrivati koliko je bog predivan kakva su njegova djela ostanete fascinirani njime tako da obraćenje je zapravo tek početak jedne predivne priče i nikada ne možemo dovoljno upoznat boga mislim da mnogi od nas nekad pomisle ma ja dovoljno znam sve sam to već čuo ili neću ići tamo ili ovako ili onako a zapravo istina je da Boga ne možemo nikad dovoljno upoznati i ne možemo dovoljno uh, biti s njim, uvijek je malo. Um, znači, uh, odluka da ćemo živjeti tu prvu zapovjed, uh, da ćemo ljubiti Boga svim srcem, svom dušom, svim umom i svom snagom svojim, to je najbolja odluka koju možete donijeti u životu. Znači, to je nešto najbolje što vam se može dogoditi vam garantiram i to je ono u biti jedino uh, pred čime ćete doći pred Boga. To je ono prvo što će vas pitati. Uh, evo sad bih ispričala uh, jedan dio uh, svog osobnog uh, susreta uh, sa Bogom. Znači, uh, ja sam uh, obraćenje doživjela prije nešto više od devet godina i prije toga sam bila vjernik dolazim iz katoličke obitelji išla sam cijeli život u crkvu bila sam aktivna većinu svjedočanstava koje slušate su svjedočanstva da su ljudi prošli nešto teško pa su se čupali istog i tako dalje moje svjedočanstvo je potpuno drugačije ja sam stvarno cijeli život molila i cijeli život sam bila uz gospodina i uh, za vrijeme srednje škole sam bila isto tako dosta aktivna u vjerskom a, životu a, župe i grada. Međutim, paralelno s tim, s obzirom da nisam doživjela obraćenje, sam izlazila i živjela skroz jedan normalan tineđerski život. A, iako kroz to doba me gospodin sačuvao onako od sveg nečeg što me moglo obilježiti od a, ovisnosti i, i tako dalje. Tako da ono, m, bilo je dosta bezazleno. A, i u biti ja sam živjela jedan jako dobar život uh, i ja se sjećam kad sam se obratila, kad sam rekla svojim roditeljima da sam se obratila, mene su moji roditelji pitali od čeg si se ti djete obratila? Tako da evo tu odmah želim i razbiti jednu uh, predrasudu da ljudi koji idu cijeli život u crkvu i koji su dobri i koji ne griješe puno ili bar misle da ne griješe puno Uh, mnogi od njih misle da za njih nije obraćenje, da za njih nije još dublji odnos s Bogom i da možda tako treba i nastaviti živjeti cijeli život. Pa evo, želim vam reći da Bog ima za sve vas još puno, puno, puno više uh, od toga. Um, sjećam se da sam uh, kao mala curica dok sam još išla u osnovnu školu uh, molila himan duhu svetom koje nama vjeručiteljica podijelila i to je onak možda dost čudno za jedno dijete koji ide u osnovnu školu da to svaku večer moli i još se sjećam jedne zanimljive stvari je da sam um, na misi jednom baš mi je to bilo dobro uh, ova antifona uh, kada kaže govori gospodine sluga tvoj sluša ti imaš veće života vječnog to je isto dost čudno da jedno dijete u osnovnoj školi da mu to bude super i da to moli godinama svaku večer i Uh, nemojte nikad pocijeniti moletu djeteta, jer mislim da ju ni Bog uh, ne pocijenje. Ja vjerujem da je on već tada čuo moje molitve, da sam se ja već tada odazvala na, na njegov poziv. Um, nakon prve godine fakulteta sam doživjela taj osoban odnos s Bogom, uh, obraćenje i ono, Bog je tad zaveo moje srce, meni su se oči otvorile, ok, Bog je živ, <laughs> kao tek sad kužim nakon svih tih godina. I kako sam se obratila ono nisam uopće imala problem prekinuti sa svim svjetovnim sa nečim što me odvajalo od boga to je bio jednostavno moj odgovor ljubavi na njegov poziv ali sam se nakon toga dugo vremena borila sa osobnom molitvom i ono što je bitno naglasiti da sam se borila cijelo vrijeme i da nisam odustajala. Evo, mnogi se uh, obeshrabe nakon nekog vremena i odustanu. Uh, nemojte odustajat uh, jer će vas Bog kad tad pohoditi ako ga tražite, pogotovo ako ga tražite uh, svim srcem. Um, znači, ja sam se stvarno borila s tim i neprestano sam uh, tražila načine kako da dođem do gospodina. Ja sam se molila, ali nisam imala uh, tu uh, htjela sam se moliti svaki dan, ali uvijek je nešto bilo važnije. Moram raditi, moram studirati, moram čistiti, moram kuhati, moram, moram uvijek sam nešto morala i kao uvijek sam molitvu ostavljala za nešto ako stignem, to je stići ću pa nikad ne stignem. I to je tako, ono, to je bila borba koja je trajala dugi niz godina. I u toj borbi je bilo i uh, tog da sam ja ono, uspjela uh, par puta probiti u molitvi i biti s gospodinom, međutim nisam nikako mogla imati taj kontinuitet da to bude moja potreba, ono, kao što imam potrebu disa, da tako imam potrebu svaki dan uh, biti uh, sa gospodinom. I kako sam već od početka negdje obraćenja počela uh, služiti u domu u molitve, uh, bilo mi je to, uh, gledala sam kako dolaze uh, drugi moji prijatelji, braća i sestre i kako oni uh, puno brže napreduju i duhovnom životu od mene. Jedno sam ja ono, ajme sam se trudila i uh, šta god sam pokušala nekako nije išlo. I zapravo sam tu shvatila u jednu ruku istinitost riječi da kome više oprošteno više ljubi. I onda ono kao, pa njih tjera to, oni su se, ne znam, morali su se čistiti, morali su prolazi kroz teške stvari a, i oni su puno više imali potrebu za molitvom i imali su ono puno veću nekakvu žar, čežnju a, nego ja. I onda sam ja imala ono svoje fiks ideje, ajme da sam ja tak nešto prošla, možda bi i ja pa kao joj pa a možda ako nešto doživim, nešto teško, možda me to natjera pa onda krenem. I stvarno bilo je u, tih, uh, u tim godinama i teških situacija, i bolesti, i sve, onak, doslovno sve što mi je palo na pamet, sve se dogodilo, ali i dalje nisam uspjela doći do toga, do tog mjesta gdje sam ja uh, htjela biti uh, s gospodinom. Um, zapravo sam shvatila nakon koliko su to krivi motivi bili um, iako sam znači motiv je bio da ja ljubim boga i da imam odnos s njim da budem uh, čovjek molitve ali su drugi podmotivi i način da dođem do tamo bili uh, krivi uh, ponekad to bude strah mi nekad mislimo da će nas ne znam bog kazniti ako, ako se ne molimo ako ne dođemo u njemu da će nam ne znam krenut nešto u životu nizbrdo Uh, mnogi od nas uh, mole kako bi se osposobili za molitvu. Evo, vjerujem da je u ovoj prostoriji uh, koji bi se osposobili za službu. Vjerujem da mnogi od nas mole da ih Bogu potrijebi, da ne znam, dobiju nekakve karizme, ne znam, karizmu zdravljanja ili nešto slično. Uh, ili, na primjer, kada se molimo za nekog drugog, gdje molimo za, ne znam, svoju djecu, svoju obitelj, Uh, ili tako dalje. Zapravo to je sve potrebno, ali to je i dalje krivo, jer smo mi ono što Bog želi, on želi da ga mi ljubimo, a ne da dolazimo k njemu, da nešto tražimo, da dolazimo stalno njemu da ga molimo za ovo ili za ono. On želi nas prvo, a onda sve ovo drugo. Um, i recimo još jedan korak prije nego što mi se ta zapovijed spustila iz glave u srce, Uh, bila je korona s obzirom da sam ja uh, prilično radokoličar i da uh, uvijek što god treba ja ću sve napraviti i nikad mi ništa nije problem uh, taj lockdown je meni došao ono imala sam osjećaj da je Bog zatvorio cijeli svijet da ne možemo nigdje ići da ja sad, jer sam mu rekla prije tog da nema ništa više dalje dok ja ne dođem na tu razinu dok ja ne probijem u tome nema ništa, ja sad stojim na mjestu. I uglavnom dogodilo se to da ja stvarno nisam mogla ići se družiti s ljudima, nisam mogla ništa raditi, vatra je bila otkazana, sve ništa, sve zatvoreno. I to je vrijeme zapravo meni bilo baš plodonosno da sam mogla kroz ta jutra i te dane razviti tu potrebu svakodnevne molitve, ali da to traje, da nije nešto što će ovako nestati pod prvom prilikom. I to je bio jedan dio gdje sam ja uspjela probiti i redovito moliti i biti s gospodinom. Um, međutim, to i dalje nije bilo to. To i dalje nije bilo taj dio da sam ja počela ovo živjeti uh, do kraja. I nakon, pa ja mislim, negdje sedam godina je prošlo od mog obraćenja do tog trenutka. Uh, I to je bio jedan vrlo uh, romantičan trenutak. Uh, uglavnom sam čistila po stanu i upalila sam si predavanje jedno o pjesmi nad pjesmama. I što je zanimljivo, tjedan dana prije toga je bio blagdan presvetog trojstva i točno je župnik uh, imao propovjed koja je bila, na koju se temeljilo i to predavanje koje sam tad slušala, da smo mi stvoreni iz ljubavi presvetog trojstva, da smo stvoreni iz ljubavi oca, sina i duha svetog za ljubav. I tad mi je već bilo kao, wow, ovo je dobro, iako ovaj dio što govorim ja, vjerojatno ste vi, vi to sve znate sad što ja vama pričam, tak sam ja to znala. E, I uglavnom, a, ja slušam to predavanje i ja ribam kupatilo i imam one rukavice i to, i sad taj a, čovjek kaže da smo stvoreni iz ljubavi i za ljubavi, da a, Bog želi uživati u nama, da mi već imamo njegovu ljubav, da je ne moramo zaslužiti. I ja ovako kao stanem, ja ovako se okrenem prema tom laptopu i kao... Pa ja sam sve krivo to sad radila. Kao ja sam fulala cijeli život, kao ne kužim, kao zašto sam ja to tek sad skužila. I uglavnom ja sam, ja sam bila totalno izbezumljena s jednom rečenicom koju sam čula tisuću puta vjerojatno prije toga. Ja sam samo stala. Znači ta poznaja da sam ja stvorena iz ljubavi za ljubav i da ja već tu ljubav imam. I ja sam ono kao okej, okay, Bog želi uživati u meni. Kao dobro. I, I onda sam stala i nakon ušla sam u molitvu i tu sam imala sliku uh, Isusa koji me cijelo to vrijeme čekao da ja dođem i da pustim da on uživa u meni i da ja uživam u njemu i imala sam onako vidjela, mogla sam osjetiti njegovo srce kroz sve te godine kad je on čekao da ja dođem i ja nisam došla. I on jednak sjedi sam, čeka, ja ne dođem. Ili se pojavim, pa ja njemu nešto pričam, pa ga nešto molim, pa želim ovo, pa želim ono, pa trebam ovo, pa trebam ono. A on ovak sjedi i čeka, jer on želi mene i želi moju ljubav i želi da ja uživam u njemu i on u meni, a ja mu to nisam dopuštala svojih svoj 27 godina. I onda sam onak kao, uh, doslovno sam osjetila toliku bol u srcu, uh, jer sam mogla osjetiti njegovo srce koje je toliko dugo čeznulo za mnom, ja toliko dugo nisam. Bila sam cijelo vrijeme pokraj njega, a nisam bila s njim. I to je bilo baš, baš jedan jako bolan trenutak za mene i, i jako uh, plodonosan trenutak uh, za mene. Sjećam se da sam u tom trenutku isti onaj osjećaj kad sam se obratila kao kak ljudi ne znaju da je Bog živ, kak ja to do sad nisam vidjela. Tako mi je u tom trenutku bilo zamisli doći pred Boga i ne živjet. Jedin on te stvorio da može uživati u tebi i mi svi živimo i ne pustimo nas da ga ljubimo i da on uživa u nama i da mu mi damo tu ljubav jedna, kao, i dođeš gore i kao i šta sad? onak nije da će bit bitno a, koji smo auto vozili i šta smo radili a, ne znam x stvari za koje se mi jako živciramo u koje ulažimo i svoje i srce i svoje vrijeme i svoj novac i sve to što je nama ekstremno bitno a, kad dođemo gore pred isusa neće nas pitat niti u kakvoj smo kući živjeli ni koji posao smo imali ni koliku plaću smo imali ni koliki su nas ljudi volili i koliki nisu koliko znam je ljudi dolazilo na susrete, kakve karizme smo imali, znači jesmo li pustili da on uživa u nama, jesmo li mi njega ljubili. I da... U biti ta spoznaja, ona mijenja sve. Ona mijenja način na koji mi živimo. I u biti odluka ta da ćemo živjeti u prvu zapovjed je sigurno najbolja odluka koju ćemo donijeti, ali isto tako i jedna teška odluka koju nije baš uvijek niti jednostavno živjeti. To je nešto koje je doslovno svakodnevna borba. Ali znači, ta spoznaje mijenja način na koji mi slijedimo Isusa. Ona mijenja način na koji mi živimo, kako provodimo svoje vrijeme i kako molimo. U biti kroz cijeli stari zavjet možemo vidjeti Božje srce koje čezne za nama. Ono cijelo vrijeme, znači od početka kada je uh, gospodin davao zakone i Mojsiju uh, rekao je recim da me ljube pa kasnije možemo čitati, ne znam, izvadit ću kameno srce, daću im srce od mesa, pa vječnom ljubavlju, ljubim te, zato sam ti tako uh, dugo sačuvao milost ili uh, ovaj narod me usnama štuje, ali srce im je daleko od mene i mislim da je to dosta aktualno uh, i u današnje vrijeme. I Bog cel me koristi slike zaručnice za svoju crkvu. Znači, mi smo Kristova zaručnica. On jednostavno neprestano čezne za nama. I Bog je poslao svog sina da nas izbavi iz tame, da nas izbavi iz grijeha. I vjerujem da isto tako svi znamo da kada je Isus umro, da se hramska uh, zavisa razderala na pola. U biti mi smo dobili pristup Bogu. Dobili smo pristup uh, Božjem licu, Božjem srcu. Jer Božja želja za nas je da mu pristupamo. I kao što sam već rekla, Mnogi mislimo da će naši životi biti veliki ako a, po svim ovim našim zemaljskim kriterijima, ako smo ozdravljali i činili čudesa, a, imali milijune ili tisuće ljudi na susretima, međutim, a, Bog kaže da je prva i najveća zapovjed a, da ga ljubimo svim srcem, svom dušom, svim umom i svom snagom svojim. Na taj način ćemo živjeti život koji će biti velik pred Bogom. I ako mi volimo Boga, voljet ćemo i ljude, znamo da je nastavak da ljubimo bližnje. Međutim, ako volimo bližnje iznad Boga, ćemo pregovoriti kad tad, jer Bog je, kako je sam savršen, On je to savršeno istvorio. Ako Boga ljubimo prvo, onda ćemo imati snage služiti svoj obitelji, svojim uh, ljudima oko sebe, prijateljima, bit ćemo bolji, u svakom slučaju ako nam je Bog na prvom mjestu jer to je način onda na koji živimo, to je izvor iz kojeg mi crpimo tu živu vodu za, za, svak, za svakodnevan život, za sve ono što prolazimo koji, i život koji danas uh, vjerujem da nikome nije lagan, svi imamo svoje poteškoće, svi se borimo s nečim, ali taj odnos Bogom, ljubiti Boga, biti s njim, imati intim, intiman odnos s njim. To je ono što nam daje zapravo snagu uh, za ostatak života. I ako ne želimo pregoriti u tome da ljubimo druge više ili bilo kojem drugom segmentu života moramo biti uh, ljudi molitve. I mislim da je tu često ta stvar da dolazimo Boga molit za nešto, uh, molimo ga za, uh, kao što sam već rekla, za, za sve naše potrebe svakodnevne. Ali moramo se posvijestiti da Bog uh, želi prvo nas. Znači, prvo što želi je svakoga od nas. I želi da mi pričamo s njim. I meni je to fascinantno da Bog koji je stvorio svemir, koji je stvorio sve ono čemu se ja osobno <laughs> jako puno i često divim. Uh, mogu gledat uh, planine, zvijezde, uh, cvijeće, more. Uh, mogu gledat doslovno satima i uživat. I svaki put kad gledam neku sliku Božijeg stvorenja, uh, prirode ili uh, doslovno ono, gledam i divim se Božijem savršenstvu. I ta spoznaja da taj Bog koji to sve stvorio želi mene i isto tako nekad kao dobro, kao Bože, <laughs> ok, ak ti baš hoćeš, ok, ali to je fascinantno da Bog koji je stvoritelj svega želi vas, svakog od vas i bitno je to da nitko drugi ne može ljubiti Boga za nas jer On želi svakog od nas. Ja ne mogu ljubiti uh, Boga za ikog od vas, vi to morate uh, učiniti sami. I kada znači, živimo to prvo, uh, kada prolazimo teškoće u životu, kada padamo, kada je nešto teško, sve će nam bit će nam lakše, jer ćemo živjeti u toj slobodi djeteta Božjeg, u tom svom identitetu. Jednostavno, to je jedini način na kojem možemo živjeti život u slobodi, biti s Bogom. I kao što sam rekla, to je toliko predivno. Jednostavno da jednostavno često odlutamo i kad znamo to, jednostavno zalutamo od toga. I zato nas Bog uh, u 15. odlomku Ivanova evanđelja poziva da ostanemo u toj istini, uh, da ostanemo u njegovoj ljubavi za nas. I ja ću sad pročitati uh, taj odlomak uh, 15. Uh, to je uh, prvih deset redaka uh, i sad baš da ne brojim, u biti, evo, probajte brojati koliko puta ću u evo, deset rečenica proči, pročitati riječ ostani, ostanite. Uh, ja sam istinski trs, a otac moj vinogradar. Svaku lozu na meni koja ne donosi roda, on siječe, a svaku koja rod donosi čisti, da više roda donese. Vi ste očišćeni po riječi koje sam vam zborio. Ostanite u meni i ja u vama kao što loza ne može donijeti roda sama od sebe, ako ne ostane na trsu, tako ni vi ako ne ostanete u meni. Ja sam trs, vi loze. Tko ostaje u meni i ja u njemu, taj donosi mnogo roda. U istinu, bez mene ne možete učiniti ništa. Ako tko ne ostane u meni, izbace ga kao lozu i usahne. Takve onda skupe i bace u oganj te gore. Ako ostanete u meni i riječi moje ostanu vama, što god hoćete, ištite i bit će vam. Ovime se proslavlja otac moj, da donosite mnogo roda i da budete moji učenici. Kao što je otac ljubio mene, tako sam i ja ljubio vas. Ostanite u mojoj ljubavi. Budete li čuvali moje zapovjedi, osat ćete u mojoj ljubavi, kao što sam i ja čuvao zapovjedi oca svoga, te ostajem u ljubavi njegovoj. To sam vam govorio da moja radost bude u vama i da vaša radost bude potpuna. I znači Isus kaže deset puta uh, u deset redaka ostanite i zanimljivo što sam to baš doživjela prije ne znam, možda godinu dana dok sam čitala kao zašto Isus tako puno puta kaže jednu riječ u jednom odlomku. To mi je nije baš da to jako često viđam. U Bibliji i ono što je zanimljivo uh, je što sam uh, išla provjeriti što znači uh, u izvorniku uh, ta riječ, jer tipa uh, u Hrvatskoj u svim prijevodima piše ostanite, uh, u engleskim prijevodima negdje piše abide, što znači prebivati i onda sam išla vidjeti uh, u grčkom izvorniku uh, što znači te riječi abide, dwell, endure, be present, remain, stand i to bi u biti značilo prebivati, stanovati, izdržati, biti prisutan, ostati i stajati. I ja mislim da uh, sve ovo što je navedeno je upravo to što evo Isus traži. Doslovno je nekad izdržati, nekada je biti, nekada je prebivati, ali biti prisutan. Uh, gospodin želi da budemo prisutni u toj istini koja je da je otac ljubio njega i da on tom ljubavlju ljubi nas. Da ostanemo i prebivamo u toj ljubavi i da mu uzvratimo tu ljubav. Jedan od znakova da je prva i najvažnija zapovjed ono što mi živimo u svom životu je i naš molitveni život. Jer, kao što sam već rekla 50 puta večeras, Bog želi uživati u tebi. I, tipa ja bi prije kao što sam rekla vrlo rado šta god treba ja ću to napraviti uh, makar to bili na uštrb moje molitve. Međutim danas uh, ako moram birati između tog da nešto napravim i između tog da molim ću uvijek odabrati uh, molitvu a za ostalo ako baš imam vremena onda ok i baš postoji jako puno stvari koje, koje su mi na srcu i koje želim napraviti za gospodina ali koje doslovno čekaju neko svoje bolje vrijeme jer molitveni život više nije nešto što ću ja ostaviti zbog toga i kao što možemo vidjeti primjer marte i marije nedavno mi je netko rekao kako Marta je zauzeta pripremanjem pice koju Isus uopće nije naručio, dok Marija sjedi i sluša njegovo predavanje do njegovih nogu i uživa u njemu. I mislim da smo mi često puta ti koji pečemo picu Isusu koju on uopće nije naručio i radimo sve i svašta što nas uopće nije pitao, ali smo mi odlučili da mi to trebamo, a zapravo propuštamo onaj bolji dio, bolji dio biti do njegovih nogu. I ako Bogu više pričamo o našim životima, o našim prilikama uh, ili našim poteškoćama, umjesto da prebivamo u njegovoj prisutnosti, uh, to je jedan od tih načina da možemo vidjeti ili da smo zalutali s ove zapovjedi ili da ju nikad nismo počeli živjeti. Uh, Bog nas poziva da se vratimo njemu i da On bude u, u, u fokusu. Zato nam tu deset puta kaže ostani, prebivaj, budi, budi prisutan, izdrži. Um, naše sve te želje potrebe boli sve ono o čemu mi inače pričamo bogu molitvi ja vjerujem da vi to svi radite um, to je sve bitno i to je ono što treba biti na drugom mjestu uh, znači kada uđemo u molitvu uh, prvo što trebamo je biti s gospodinom i kada mu damo da on prebiva u nama i da mi prebivamo u njemu da uživamo jedno u drugome Uh, nakon toga bismo trebali pričati uh, gospodinu o svemu tome što nas pati. I Bog želi biti dio našeg života, on njega jako zanima sve što je vezano uh, uz, uz naš život i naše boli i poteškoće i ne znam ako molimo za posao, za obitelj, za djecu. On, znači Bog želi biti potpuno prisutan u svakom segmentu našeg života i mi njemu to trebamo pričati, on to želi čut, ali to treba biti drugo. Jer često puta kad nam je teško, dođemo u molitvu i Bogu pričamo samo o tom kako nam je teško i molimo da riješi tu situaciju. Ili ako je neka prilika, ako imamo nekakvu priliku, nešto, ne znam, za Božje kraljevstvo, neki projekt ili, ne znam, u poslovnom životu neku priliku, onda dođemo isto tako, Bogu pričamo samo o tome ili za nekog molimo i tako dalje. Ali to sve treba biti na drugom mjestu u, našem, u našoj molitvi. i često puta znamo molit ono što ja vjerujem da mnogi mi koji bar služimo znamo zalutati a to je kada e, molimo e, ne znam za veći proboj u, u osobnoj molitvi u službi za karizme za, za novo probuđenje i to sve su ispravne molitve i naravno da je to i božja volja ali znači ako mi ne prebivamo kako u samom Ivanovom evanđelju Isus kaže, ako ne ostanete u meni, ne možete roditi plod. Ne možete roditi rod. Jednostavno, prvo prebivati ko ne bude u meni, neće moći donijeti. Zato je ovo izuzetno bitno da prebivamo u Bogu i u toj ljubavi. I to je u biti kad nas Bog poziva da prebivamo. Jedan od načina da možemo ostati u toj istini je da prebivamo, razmišljamo, možemo slušati pjesme koje nas usmjeravaju našu dušu prema Bogu, prema gospodinu. Možemo razmatrati, možemo čitati neke knjige koje isto tako govore o tome ili slušati nekakva predavanja. Sve su to načini kada negdje zalutamo da možemo se nazad vratiti prema gospodinu i slušati njegov glas. Jedna duhovna osoba, mogu je tako nazvat, jednom prilikom smo nešto razgovarali i ja sam rekla, nešto smo pričali, ja sam rekla kako nastoji moliti dva sata dnevno, ujutro, i onda neko, kao, Šta radiš dva sata? I kao pa ideš na misu za to vrijeme. Ti ja kažem pa ne, idem na misu na večer. Aha, pa šta radiš? I sad ja onako malo šokirana, zato što to ne bi očekivalo od te osobe, jer je to osoba koja je stvarno angažirana u duhovnom životu i radi s ljudima i tako dalje. I sad ja gledam, ja stvarno sad ja njemu trebam objašnjavati šta ja radim dva sata s Bogom, Mislim, ja znam da to mnogima zvuči puno, <laughs> to možda i je puno, ali uh, kada krenete živito u zapojdi, kad upoznate Boga, to će vam biti vrlo malo. Jer znate, kad nekog volite i kad ste u nekog zaljubljeni da vam vrijeme prođe ovak i da je to jednostavno baš prođe na brzinu. Ali uglavnom, sad ja razmišljam kako mi znači trebamo uh, skroz je normalno da odemo na kavu s prijateljem ili s nekim i da budemo a, dva sata. I to isto prođe, popiješ kao malo se ispiša šta je bilo, prošla dva sata. Znači njemu je bilo normalno da su mi tu večer sjedili i pričali u društvu dva, tri sata, ali bilo ekstremno čudno šta ja radim s Bogom dva sata. Znači s Bogom koji je moj prijatelj, moj Bog, moj otac, moj zaručnik, moj spasitelj, moj odkupitelj i tako dalje. I zapravo to je nešto što je zapravo skroz normalno. Međutim, mislim da evo, u crkvi se tek događa to jedno probuđenje i to jedno mijenjanje svijesti da je to normalno i da smo svi pozvani na to. Da smo stvarno svi pozvani molit, jer u biti kroz molitvu sposobljavamo da možemo biti bolji u svim drugim segmentima živo, u životu. Iz molitve ćemo biti bolji. Uh, muževi, bolje žene, bit ćemo bolji na svome poslu, bit ćemo bolji u svojoj službi, bit ćemo bolji u svemu. Znači, molitva bi stvarno trebalo biti jedno mjesto koje je uh, prebivanje, jedan lijepi odnos s Bogom, ne da se patimo, možda to na početku bude mnogima patnja, vjerojatno je većini bila, nije odmah da na prvu ćeš čuti uh, da ti Bog odgovara u nekim trenucima, nećeš možda, neće baš tak biti možda slatko na početku, ali to je nešto što se trenira, to je nešto uh, u što se ulaže vrijeme uh, i kad uđete cijelim svojim srcem, ja vjerujem stvarno da, da će vam gospodin uh, dati sve od toga. Um, mislim da um, mnogima se molitva zadrži uh, na razini da samo Bogu priča o svojim poteškoćama i prilikama. Um, I znam mnoge ljude koji su, ne znam, tipa događa im se nešto veliko u životu, osnovali su obitelj, dobili su uh, malu djecu, grade kuću, uh, otvorili su, ne znam, firme. I to je nešto što čovjeka iscrpi i vremenski, i duhovno, i fizički i tako dalje. Međutim, uh, ako živimo tu prvu zapovjed, onda ćemo imat, imat ćemo taj fokus na Bogu i iz njega ćemo crpiti su tu snagu za sve ove ostale segmente života i nažalost znam puno ljudi koji su se u tom trenutku ohladili koji su možda čak i živjeli prvu zapovjed, ali im fokus nije ostao na gospodinu jednostavno su negdje putem skliznuli i isto tako su neki možda i otpali od vjere a neki su a, izgubili tu a, prvu ljubav koju su imali za gospodina i Sada pitanje je na čemu mi temeljimo svoju uh, evangelizaciju. Uh, nažalost, često puta imamo jako puno ljudi koji rade za Boga, ali ne rade sa Bogom ili rade za ljubav, da zarade ljubav od Boga, a ne rade iz ljubavi za Boga. I moramo znati da je Isus bio prvi čovjek molitve. On koji je bio pravi Bog i pravi čovjek je bio prvi koji je odlazio na samotna mjesta, biti uh, sa svojim ocem i moliti prije, uh, prije nego što je on išao služiti. Oni su bili jedno, a danas uh, jednostavno je opasnost da ljudi uh, kada krenu služiti, da služe, a da izgube osoban odnos s Bogom. I duboki odnosi, oni se ne stvaraju usput. Uh, ja znam da vjerojatno nekima stvarno zvuči čudno <laughs> koliko je tako u današnjem svijetu da a, trebamo biti potpuno u Bogu, da ga trebamo ljubiti svim srcem, svom dušom, svim umom i svom snagom svojom i da mnogima može zvučati čudno provoditi sate u molitvi, ali a, to je nešto iz čega se rađa sve drugo. Ja znam da većina vas a, je možda u nekakvim potrebama ili, na primjer, bila je u domu molitve, pitala da se neko moli za njih ili tako. A, izvor sveg tog je taj osoban odnos s bogom i znamo ono, često puta se divimo ili nekim svjetskim propovjednicima ili nekima koje ne znam čine čudesa i divimo se njima i ono kao vau wow, ja bi isto tako bio a zapravo svi imamo isti pristup bogu svi smo na isto pozvani i samo je pitanje hoćemo se mi odazvati ili se nećemo odazvati, hoćemo se dati do kraja Bogu da nas iskoristi ili se nećemo dati do kraja Bogu uh, da nas iskoristi. I u biti tako sam uh, jednom razmišljala o tome da sam jedno vrijeme bila u fazi, često puta čujem ljude kako kažu vo, vo, molim se dok se vozim putem na posao ili uh, molim se dok ne znam nešto drugo usput radim. I jednom je baš onako mi je samo kliknulo a, da zamislite da se prema ljudima, prema svojim prijateljima ponašamo kao prema Bogu. Sad zamislite da vam prijateljica, ili prijatelj ili bilo ko vam se javi, kaže, e, ko vam popiti kavu. I ti kažeš, e, super, može, ajde nađemo se ispred mog stana u 7.15, pa idemo zajedno do busa, vozit će se stanom busom i onda idem na posao i raziđemo se svako svojim putem a često puta mnogi ljudi kažu e molio sam se putem tamo ili putem ovdje e, to je sve potrebno i bog nas poziva da bez prestanka molimo i da ostajemo u njegovoj prisutnosti naravno da trebamo i moliti putem ne znam moliti u jezicima slušat duhovne pjesme blagostivljati ljude nebitno ali duboki odnosi se ne stvaraju usput oni zahtijevaju vrijeme zahtijevaju mjesto zahtijevaju trud i zahtijevaju to da se damo a, do kraja i bez a, prestanka i u biti, kad smo zaljubljeni u Boga, a Bog želi da mi budemo zaljubljeni u njega, jer smo mi njegova zaručnica, i kao što sam rekla, želi prva zapovjed je da ga ljubimo, nama nikad ne bi trebalo biti dosadno s njim. Nije nam dosadno kad se zaljubimo u nekog, biti s njim, ono kao gledaš na sat, aha, evo sad moram ići, sorry, Jednostavno, to je vrijeme uh, u kojem mi uživamo, vrijeme koje volimo provoditi s Bogom. I ono što bih još jednom htjela reći, za sve one koje možda u ovom trenutku sad uh, želite produbiti svoj jedno s Bogom, želite više moliti, želite bolje upoznat Boga, uh, nemojte odustati ako na početku ne budete odmah na nekakvoj razini. Jer tipa ja se isto sjećam kroz te svoje godine kad sam se borila, ja sam nekako htjela da je mene odmah odjedanput postati, put postat, ne znam, Jeremy Riddle ili ne znam, Bartu Pešor, da je ne znam nije. Znači to se baš ne dogodi ovako. Možete dobiti milost da se molite i to sve, ali uh, jednostavno uh, to, je, to je jedan put koji uh, zahtjeva vrijeme i ljubav. Um, i isto jedan, u biti tako treba izgledati naš odnos s Bogom. Ljubavni odnos u kojem mi uživamo, u kojem se mi odmaramo, koji nam nije teret, nije nam sila, nije moramo i ne molimo da nešto odradimo ili da zaradimo ljubav od Boga jer ju već imamo. To je jedna od najglupljih stvari koje mi ljudi radimo kad želimo zaraditi ljubav od Boga. Ne možemo zaraditi ljubav od Boga jer ju već imamo. Ili mu se želimo svidjeti, ali već mu se sviđamo. Ili želimo nešto zaraditi, ali u njemu već sve imamo. Znači, doslovno samo trebamo doći i prebivati uzeti sve to što već imamo u njemu. I evo Isus um, u otkrivenju, uh, tu sam izvojila dvije crkve koje upozorava, uh, crkva u Efezu i Alodice gdje govori uh, je kod jedne i kod druge, kod jedne je ljubav, kod druge je. Uh, posvjetobljačenje i mlakost, uh, gdje u jednom i drugom slučaju su obadje crkve s vremenom skliznule sa ovog što je najbitnije. Uh, izgubile su prvu ljubav, izgubile su žar i čežnju za Bogom i Bog ih poziva da se vrate nazad, poziva da se vrate prvoj ljubavi. Uh, opet ono što me, što me raduje promatrat kao jedan globalni trend u crkvi da se ovim temama sve više priča. Uh, mislim da nije toliko baš bilo prije da ste o ovim stvarima uh, mogli jako često čuti. I zato mislim da je, uh, da je stvarno dobro to što gospodin oprema svoju zaručnicu, svoju vojsku podiže i zato je iznimno bitno da ovo što slušamo i zapravo uh, živimo. I u biti kao što sam rekla iz toga već dolazi, iz toga dolazi evangelizacija. Kada mi kao Crkva svi zajedno i, i, i pojedinačno krenemo živjeti svoj osobni odnos s Bogom, krenemo živjeti intiman odnos s Bogom, a, tad se događaju oslobođenja, uzrevljenja, tad nas gospodin osposobljava da možemo njegovo kraljevstvo nositi drugim ljudima, da možemo pomagati svoj obitelji i ljudima oko sebe i svim ljudima koji su tami i u problemima. U biti, ako želite služiti Bogu, ako želite donositi promjenu u ovome svijetu, ovo je prvi korak uh, koji trebate napraviti je donijeti uh, ovu odluku. I vrag sigurno ne želi da ova zapovijed postane na životni stil i nešto što mi želimo živjeti, uh, niti da slušamo o tome. Uh, tako da moramo se uh, ohrabriti da naš prioritet zaista bude ljubiti Boga svime što jesmo. Uh, bez obzira na to kako mi izgledali, što mislili, što nam ljudi govorili cijeli, cijeli život, da smo glupi, ružni da od nas nikad ništa neće biti i tako dalje svako od vas ima naklonost Božju u svakog od vas je Bog zaljubljen i uživa u vama imate svu ljubav Boga koju možete uopće zamisliti i On vas gleda zaljubljenim očima i u vama vidi sve ono što, što želi i Evo, kada uđemo u molitvu, proći ćemo zajedno kroz ove riječi. Ali to što nas Bog ljubi nije kraj priče, jer odnos, ljubavni odnos podrazumijeva dvije strane. Znači, i mi moramo dati svoj dio i mi moramo dati svoju ljubav gospodinu i jednostavno kao što je Isus bio poslušan do smrti na križu, tako bismo i mi do kraja sve trebali dati gospodinu. A nagrada za ljubav je povećanje kapaciteta da možemo više primiti ljubavi i za Boga i za čovjeka, a iz tog dolazi a, sva ostala sila i snaga koja se spušta od ozgor. I evo za kraj, a, dok sam pripremala ovo predavanje, dobila sam a, jednu sliku. A, čitala sam evanđelje a, gdje, a, gdje se priča o Isusovom susretu sa Samarijankom na Jakovljevu zdencu. I Bog toliko žeđa za nama da on traži od Samarijanke piti. Samarijanci su to vrijeme bili najveći neprijatelji židova i on traži od nje žene piti. Toliko on žeđa za nama. I dobila sam sliku kako, kako Isus stoji žedan i i ja imam čašu vode i kako svi mi, uh, Bog čezne i žeđa za nama i svi mi imamo tu čašu vode i svako od nas u biti može odlučiti što će napraviti s tom čašom vode. Hoće dati Isusu da se napije iz naše čaše, da uživa u, u nama ili ćemo ostaviti Isusa žednog da i dalje uh, on uh, žeđa za nama ili ćemo to raditi povremeno, ili ćemo mu svaki dan dat da se napije iz naše čaše i da uživa u nama. I ono što je zanimljivo je da Isus kaže samarijanci, samarijanki nakon što je on nju iskao vode, kad bi ti znala tko sam ja, ti bi od mene tražila žive vode. Jer samo gospodin može zapravo utažiti žeć koja je u nama. Samo on to može napraviti. Mi smo stvoreni, jednostavno smo dizajnirani od Boga tako da ćemo zauvijek biti nepotpuni dok nismo u odnosu s njim. I samo on može našu žeć zapravo utažiti. Znači jednostavno smo, tako nas je stvorio da možemo biti potpuni, zadovoljni i sretni uh, samo kada smo uh, u njemu. I na nama je odluka, na svakome od nas je odluka i danas i svaki dan. Znači kako ćemo živjeti, uh, kako ćemo provoditi slobodno vrijeme, kako će izgledat naša molitva, hoćemo li uh, dati Bogu da on Uh, uživa u nama i hoćemo li mi uživati u njemu i ljubiti ga svim srcem, svom dušom, uh, svim umom i svom snagom uh, svojom. I to vam jedan od načina kada ćete moći znati gdje ste je taj dio kako provodite slobodno vrijeme, uh, kako ćete odlučiti da ćete iskoristiti to vrijeme, hoćete ga provesti s Bogom ili u molitvi ili čitajući, slušajući o njemu i što ćete pričati o njemu. Evo, ako danas umremo, razmislimo s čime bismo smo došli pred Boga i bili naš život bio velik pred njim. Evo ga, s tim bismo završili, pa evo možemo početi.